Steve Jobs. Mudre izreke i citati. Ljudi koji su dovoljno ludi da misle da mogu promijeniti svijet su oni koji to i čine. Vaš će posao ispuniti velik dio vašeg života, a jedini način da budete istinski zadovoljni jest raditi ono za što vjerujete da je odličan posao. Jedini način da radite sjajan posao je da volite ono što radite. Ako ga još niste pronašli, nastavite tražiti. Nemoj se nagoditi. Kao i sa svim stvarima srca, znaćeš kad ga pronađeš. I kao svaka dobra veza, postaje sve bolja i bolja kako godine prolaze. Velike stvari u poslu nikada ne radi jedna osoba. Radi ih tim ljudi. Vaše vrijeme je ograničeno, stoga ga nemojte tratiti živeći tuđi život. Nemojte biti zarobljeni dogmom, što znači živjeti s rezultatima razmišljanja drugih ljudi. Ne dopustite da buka tuđih mišljenja uguši vaš vlastiti unutarnji glas. I što je najvažnije, imajte hrabrosti slijediti svoje srce i intuiciju. Kad inovirate, ponekad radite greške. Najbolje ih je brzo priznati i nastaviti s poboljšavanjem svojih drugih inovacija. Sjećanje da ćeš umrijeti najbolji je način za koji znam da izbjegneš zamku mišljenja da imaš nešto za izgubiti. Već si gola. Nema razloga da ne slijedite svoje srce. To je bila jedna od mojih mantri. Usredotočenost i jednostavnost. Jednostavno može biti teže od složenog. Moraš naporno raditi da bi svoje razmišljanje pročistio, da bi ga učinio jednostavnim. Ne možete povezati točke gledajući naprijed. Možete ih povezati samo gledajući unatrag. Stoga morate vjerovati da će se točkice nekako povezati u vašoj budućnosti. Morate vjerovati u nešto, svoj osjećaj, sudbinu, život, karmu, bilo što. Ovakav me pristup nikad nije iznevjerio i učinio je veliku razliku u mom životu. Nitko ne želi umrijeti, čak ni ljudi koji žele ići u raj ne žele umrijeti da bi tamo stigli, a ipak je smrt odredište koje svi dijelimo. Nitko mu nikada nije pobjegao. I tako treba biti, jer je smrt vrlo vjerojatno najbolji pojedinačni izum života. To je agent promjene života. Čisti staro da napravi mjesta za novo. Ako živiš svaki dan kao da ti je posljednji, jednog dana ćeš biti u pravu. Ne postoji uspješna osoba koja nikada nije posrnula ili pogriješila. Postoje samo uspješni ljudi koji su pogriješili, ali su na temelju tih pogrešaka promijenili svoje planove. Ja sam samo jedan od tih tipova. Ne dopustite da buka tuđih mišljenja zagluši vaš unutarnji glas. Zamijenio bih svu svoju tehnologiju za sastanak sa Sokratom. Moj posao nije olakšati život ljudima. Moj posao je učiniti ih boljim. Smatram da osobine čovjeka određuje njegova okolina, a ne nasljedstvo. Što me pokreće? Mislim da je većina kreativnih ljudi sklona izraziti zahvalnost za uživanje u plodovima rada koji su drugi obavili prije njih. Ime je zvučalo smiješno, energično i nezastrašujuće. Riječ jabuka ublažila je ozbiljno računalo. Osim toga, u telefonskom imeniku bili bismo ispred Atarija. Ovdje smo da doprinesemo ovom svijetu. Zašto smo inače ovdje?